Tehnologija očigledno napreduje eksponencijalnom brzinom što rezultira najavama revolucionarnih rješenja gotovo svaki tjedan. Zanimljivo je da generativna umjetna inteligencija na razini ChatGPT-a do sada ima više od 100 milijuna korisnika. Time se mijenjaju naravno informacije koje primamo, o tome ste govorili i vi, izbori koje donosimo i načini na koje funkcionira naše društvo. Ima mnogo prednosti, s time se slažem, primjerice na polju zdravstva, može nam ubrzati razvoj lijekova korištenjem naprednih algoritama za stvaranje novih molekula koje bi mogle biti potencijalni lijekovi. Jednako tako, smatram s druge strane da je važno da se uspostavi pravni i onaj etički okvir kako bi se izbjegli potencijalno štetni učinci korištenja takvih tehnologija. U godinama koje su pred nama, umjetna inteligencija igrat će još veću ulogu u načinu na koji rade vlade i javne institucije, te u načinu na koji građani međusobno komuniciraju i sudjeluju u demokratskom procesu. Pitanje je vremena kada će i vlade početi koristiti generativnu umjetnu inteligenciju za predviđanje primjerice prometnih obrazaca i optimizaciju protoka prometa u stvarnom vremenu. To je samo jedan mali dio. Na nama je da osiguramo da umjetna inteligencija bude za promicanje i zaštitu naših standarda. Prema procjenama, veličina tržišta umjetne inteligencije do 2030. godine bit će 110,8 milijardi američkih dolara. Govorimo o golemoj industriji koja ima svoje interese. Može biti jednako tako i alat za društvenu korist, ali i ova kreativna revolucija mora biti implementirana na najbolji mogući način. Stoga podsjećam da je Europa ta koja uvodi nove standarde, koji potom postaju globalna mjerila, ali na kraju mog obraćanja želim apelirati posebno na Komisiju da ne smijemo zanemariti obrazovanje građana, jer digitalno obrazovanje građana bit će preduvjet da ne upadnu u zamku koju nam ovog trenutka pruža umjetna inteligencija, koju ne poznajemo dovoljno.